smo kroz teško razdoblje i kroz 2020. godini i u ovoj mnogi potresi. Sve one nedače koje su došle sa COVID-om bile su izazovi za Hrvatsku vojsku, novi izazovi, izazovi modernog vremena. Svidjeli smo da svi vi koji ste sudjelovali u Domovinskom ratu, da ste svojim iskustvom najviše i doprinijeli upravo tome da možemo brzo reagirati u situacijama koje su od nas očekivao hrvatski narod, koje očekivalo hrvatsko društvo. Na tome ja vam svima čestitam koje ste uistinu dali svoje napore i u potresu, isto tako u COVID-u, da bi dali sigurnost hrvatskom građanu, onu sigurnost koju osjeti od one slavne pobjede Oluje prije 26 godina. Hvala vam još jednom svima vama koji ste pokazali svoj trud, osobito hvala hrvatskim vojnicima koji se trude svakim danom svojim fizičkim naporom, svojim psihičkim naporom pokazati zašto su odlučili biti hrvatski vojnici, zašto su sudjeluju u mirovnim misijama, operacijama i zašto svoju spremnost pokazuju na svim vojnim vježbama i natjecanjima. Čestitke svima nagrađenima, pohvaljenima. Svima vama koji to želite biti, Ministarstvo obrane pružit će maksimalnu podršku u radu, modernizaciji, opremanju i to činimo zajedno sa vašim časnicima. I siguran sam da ćemo do godine imati još mnoga imena koji će se podičiti rezultatima, prije svega svojim kolegama, ali isto tako hrvatskim građanima koji vjeruju u ovom trenutku u hrvatsku vojsku. Ovo je prilika da posebno pozdravim naše branitelje, sve one koji su sudjelovali u obrani domovine, a s posebnim pijetetom da se prisjetimo svih onih koji su u toj borbi dali svoj život. Hrvatska je članica NATO-a, članica Europske unije. Hrvatska vojska sudjeluje u međunarodnim operacijama, sudjeluje u međunarodnim vojnim vježbama, zajedno sa prijateljima i saveznicima. Naša je zadaća da Hrvatska vojska i dalje bude moderna, dobro opremljena, sposobna obraniti domovinu i izvršiti sve one zadaće koje ovo društvo u skladu sa zakonima može postaviti pred nju. Zadaća je svih nas da takvu vojsku čuvamo i razvijamo, da njene ljude činimo najboljima, da ih školujemo, obučavamo i motiviramo za taj poziv.